Znači, Ministarstvo za ljudska prava je pored sprovođenja aktivnosti koje se odnose na potpisivanje Konvencije UN-a o pravima osoba sa invaliditetom i opcijskog protokola, te njihove ratifikacije od strane Bosne i Hercegovine iz 2010. godine izradilo prvo izvješće o implementaciji konvencije do 2012. godine i mi smo ga proslijedili u veljači ove godine komitetu. Isto tako, izvješće Bosne i Hercegovine daje detaljnu sliku o položaju i osnovnim pravima osoba sa invaliditetom i obrazlaže nedostatke postojećih sustava u Bosni i Hercegovini, o čemu smo i ovih dana govorili i svjesni smo toga da je to tako. U cilju sprovođenja aktivnosti koje se odnose na zagovaranje, promociju, poboljšavanje primjene UN konvencije o pravima osoba sa invaliditetom i opcijskog protokola ove konvencije, ministarstvo je pripremilo, a Vijeće ministara je usvojilo odluku o formiranju Vijeća za osobe sa invaliditetom u Bosni i Hercegovini i od ove suradnje sa Vijećem i njegove aktivnosti očekujemo samo poboljšanja, jer je to i ljudi i tijelo s kojim ćemo usko surađivati i nadam se da ćemo u budućnosti imati samo bolje rezultate. Naravno da to želimo prenijeti do svakog čovjeka u njegovoj općini, odnosno u mjestu gdje živi. Ovom odlukom formirano je Vijeće za osobe sa invaliditetom u svrhu osiguranja suradnje sa nadležnim entitetskim organima i udruženjima osoba sa invaliditetom, prije svega sa ciljem da se poboljša suradnja, kao što sam već rekao, institucija u implementaciji prihvaćenih međunarodnih standarda. Članovi Vijeća za osobe sa invaliditetom su 2011. godine imenovani na mandat od 4 godine i baveći se problematikom prava osoba sa invaliditetom u Bosni i Hercegovini je 2008. godine donijeta i odluka politika u oblasti invalidnosti u Bosni i Hercegovini, a koji daje osnovne smjernice jačanja socijalne uključenosti osoba sa invaliditetom u Bosni i Hercegovini, čijim temeljima su izgrađene entitetske strategije za poboljšanje položaja osoba sa invaliditetom. Strateški dokumenti entiteta utvrđuju obvezu entitetskih ministarstva u 22 oblasti, definirane standardnim pravima UN-a, te posebne strateške mjere u vezi sa pitanjem stanovanja, zapošljavanja, obrazovanja i zdravstvene zaštite. Tijekom 2013. godine nastavljene su aktivnosti ministarstva u suradnji sa Vijećem za osobe sa invaliditetom na daljnjem koordiniranju aktivnosti, a u svezi harmonizacije postojećeg zakonodavstva i politika i njihovim usuglašavanjem sa konvencijama o pravima osoba sa invaliditetom.